tragovi života unakovani, pronađeni su u Spili i to je negdje oko 8000 godina stari tragovi, odnosno 6000 godina prije Krista. To je takozvani početak neolitika na ovom području. Zašto je neolitik bitan? Zato što je to promjena nekakvog načina života, a svi ti neolitički elementi došli su preko južne Italije i preko takozvanog otočnog mosta Palagruže, Sušca, Korčule, sve do Nakovane. I to se događalo negdje oko 6000 godina prije Krista. Koji su to elementi neolitika? To je razvoj poljoprivrede, domestificiranje domaćih životinja, tkanje, preko Jadranska, ono, preko morska plovidba i ono što nam je bitno kao arheolozima, prve keramičke posude, koje nazivamo impresom. Nalazi iz same Spilje sugeriraju daleku trgovinu, odnosno preko Jadransku trgovinu sa talijanskom obalom. Tako smo u samoj Spili pronašli nekoliko fragmenata opsidijana sa Lipara. To su otoci vulkanskog porijekla sjeverno od Sicilije. Također preko 80% kremenih izrađevina porijekla je sa Monte Gargana u Italiji. Nekoliko fragmenata kamenih izrađevina došlo je iz područja Marče, to je središnji dio Italije, i nešto je došlo i sa otoka Palagruž. Krajem neolitika, vjerovatno zbog porasta populacije, prvi ljudi se počinju naseljavati i na obližnoj gradini grad, koja je sama po sebi jedna prirodna utvrda i vjerovatno u tom vremenu na samom vrhu postao je izvor vode, što je preduvjet osnivanja jednog naselja. Znači, to naselje je bilo možda i privremenog karaktera, nismo sigurni, međutim, ostaci sugeriraju da su ljudi tu živjeli već oko 4500 do 5000 godina prije Krista, što znači da je to naselje bilo jedno od najstarijih naselja na otvorenom na istočnoj Jadranskoj obali. Tijekom brončanog doba, sama gradina grad počinje se utvrđivati terasama i zidinama da bi se zaštitila elita. Stvaraju se društvene elite koje počinju živjeti na samom gradu. Uokolo samog grada pronađeno je nekoliko velikih gomila iz tog razdoblja u kojem su se te elite zakapale. U jednom grobu pronašli smo ostatke troje individua, od toga su nekako najznačajniji nalazi duplo spiralnih ukosnica, torkvesa i jedne libunske fibule, koje pretpostavljamo da je pripadalo jednoj ženskoj osobi iz 1000. prije Krista.